ugostitelji grada Zagreba nisu neprijatelji gradu Zagrebu, međutim trenutna gradska vlast i povjerenstvo se ponaša, pa mogu reći u jednu ruku, skoro diskriminirajuće prema ugostiteljima, jer ugostitelji ove dvije godine, tri, imali smo i COVID krizu i potres i sve ostalo što se dešavalo, tim ljudima povećavaju se i režija, vidjeli smo i odluku HERE da plinara im je možda i nezakonito raskidala ugovore i povećale cijene, to je isto ono što smo imali točku dnevnog reda, da smo rekli da su nezakonita ta povećanja, da očekuju grad tužbe, znači ugostiteljima treba omogućiti da rade. Normalno, oni moraju plaćati doprinose, moraju plaćati zakup, međutim, svi oni koji ispunjavaju svoje obaveze prema gradu Zagrebu, treba im se omogućiti na rad i da ostvaruju svoje prihode. U današnje vrijeme, kad, još jednom ponavljam, kad su otišle sve režije gore, kad cijene energenata i svih ostalih materijalnih troškova na tržištu jesu kakvi jesu i su i neizvjesni. Spominjem da je i Vlada Republike Hrvatske imala interventnu mjeru od 4 milijarde i 800 za energente, a grad Zagreb u to nije uložio ništa, još ograničava rad našim ugostiteljima. To je neshvatljivo i ne razumijem, jer ipak ti ugostitelji pune proračun grada Zagreba od komunalnog doprinosa, od poreza na potrošnju, od PDV-a i zapošljavaju svoje djelatnike. Znači, samo bi se osvrnuo koliko je sačuvano radnih mjesta u ove dvije godine intervencijom Vlade Republike Hrvatske, a o tome ćemo više na Gradskoj skupštini sa točnim brojkama i u gradu Zagrebu i točnim brojkama u Republici Hrvatskoj što se tiče mjere samo za ugostitelje.